Draga braćo misnici, dragi redovnici i redovnice, draga braćo i sestre, na Božićnoj polnoći čitamo iz Lukinog evanđelja i dok su bili ondje, to će reći u Betlehemu, jer su došli na popis stanovništva, navršilo joj se vrijeme da rodi i porodi sina svoga prvorođenca, povi ga i položi u jasle, jer za njih nije bilo mjesta u svratištu. Evo to je tajstvo Božića koje mi slavimo i u ovoj godini želimo doživjeti. Slavlje Božića treba obnoviti prepoznativo lice kršćanina u privatnom i javnom životu da živimo iz uvjerenja. Uočavajući stanje u našoj nadbiskupiji koje nam krade nadu, te su mnogi izgubile radost života, odlučili smo ići zajedno, a to znači održati sinodu. Tu sinodu u nadbiskupiji smo odlučili ostvariti pod geslom sve obnoviti u Kristu. Eto, u tom duhu želimo doživjeti Božić na poseban način i kroz obilježavanje godine posvećenog života. Eto, i Bog je htio postati nama blizu, rodivši se iz obitelji Nazaretske. Bogu čovjek se rodio kao malo dijete, kako bi rekao sluga Boži Štadler, da ga se ne bojimo, nego ga zavolimo. Izabrao je bezgriješnu, da se u njoj utjelovi po Duhu Svetom, te se po njoj rodi kao malo dijete. To najveće Božje blago povjerio je Svetom Josipu kao pokrovitelju svete obitelji, a to je Marija i Isus. Dok čestitam vama Božić, u slavlju otajstva i svorođenja, ohrabrimo se međusobno u poniznosti, kako bi jedni drugima opraštali, jer znamo nema Božjeg mira gdje nema praštanja. Pružimo ruku zajedništva, zaželimo radost Božića jednim drugima i Isusovu prisutnost u našem životnom hodu. Čestitajući Božić, želimo umnožiti radost kroz našu kršćansku ljubav, brišući suze boli, tješeći žalosne, hrabreći nemoćne, kako bi u svima nama vladala Isusova blizina, jer se želimo u njemu obnoviti, želimo se prepoznati zahvaćeni dobrotom i plemenitošću, želimo unijeti svjetla u svakdanji život. To neka naznačuju ona svjetla božićna kao božićne svijeće. Neka iz naših očiju zrači nada, koja izvire iz otajstva Isusova rođenja. Neka naša obnova u Kristu unosi i u javni život više radosti i pouzdanja u Boga. Kako bi oduševljenije i hrabrije voljeli darovani život i opravdali Božje povjerenje kojim trebamo živjeti sadašnjost za budućnost. Dok vam šaljem ovu božićnu poruku i čestitam Isusovo rođenje, želim da nestane grube psovke, svake svađe i izvora mržnje, da nestane tolike podijeljenosti i suprotnosti na putu vjere. Neka Božić donese radost života, ohrabrenu nadu, spremniju solidarnost i odvažnije složno zauzimanje za naš opstanak i jednaka prava u ovom društvu kojega svi moramo izgrađivati. Neka Isus donese utjehu ožalošćenima, siromašnima, onima koji nemaju posla, koji su osamljeni i bolesni. Posebno neka donese radost djeci da rastu u ozračju obiteljske ljubavi i zdravog društva. Slavlje Isusova rođenja neka unese svjetla u našu svakdašnjicu i zauzetost da budemo Kristovi obnovljeni u njegovoj ljubavi. Čestit vam Božić i Isusovo porođenje, te blagoslovljeni svi božićni dani. U novoj godini 2015. neka vas prati svaki Božji blagoslov. Hvaljeni Isus i Marija.